Poštovane gospođe i gospodo, drage obitelji poginulih, nestalih i umrlih hrvatskih vitezova, dragi hrvatski branitelji, poštovani predstavnici braniteljskih udruga Dubrave, grada Zagreba, poštovani predstavnici vijeća gradskih četvrti Donje i Gornje Dubrave, predstavnici mjesnih odbora Donje i Gornje Dubrave, poštovani predstavnici treće policijske postaje Dubrava, poštovani predstavnici političkih stranaka, poštovani vojnici, dočasnici i časnici, dragi naši svećenici i poštovani građani. U ime Udruge veterana 145. brigade Hrvatske vojske, organizatora obilježavanja Dana državnosti, sve vas najsrdačnije pozdravljam. Odgodimo na trenutak riječi i sjetimo se s posebnim pijetetom svih poginulih, nestalih i umrlih hrvatskih branitelja, koji su svoju krv ugradili u temelju naše suverene, samostalne i neovisne hrvatske domovine. Dostojanstveno proslavljamo ovaj dan, 30. svibanj, kada je prije 30 godina Hrvatski sabor donio povijesnu odluku o pokretanju postupka razdruživanja od drugih republika bivše države i deklaraciju o proglašenju suverene i samostalne Republike Hrvatske. Molim predsjednika Udruge veterana 145. brigade, pukovnika Željka Radovanovića, da nam se ukratko obrati. Lijepo pozdravljam u ime organizatora Udruge veterana 145. brigade Hrvatske vojske iz Zagreba, iz Dubrave, brigade koja je domicilna u Dubravi, kroz koju je prošlo oko 6.500 pripadnika. Posebno pozdravljam obitelji poginulih, umrlih i nestalih hrvatskih branitelja, hrvatske ratne vojne invalide, pozdravljam hrvatske branitelje i sve građanke i građane grada Zagreba i Republike Hrvatske. Ovo je prigoda koju mi svake godine, znači u organizaciji Udruge veterana 145. brigade Hrvatske vojske, obilježavamo Dan državnosti Republike Hrvatske i Dan branitelja grada Zagreba. Ove godine, obzirom da je datum promijenjen, to je na isti dan. Prisjetimo se svih poginulih branitelja iz Zagrebačke Dubrave, od kojih je najveći dio prošao kroz 145. brigadu, čije su imena uklesana na ovome spomeniku. Prisjetimo se onoga najvećega što su oni dali u obrani Republike Hrvatske, da bi mi mogli danas sa svojom djecom uživati blagodati ove naše domovine, jedine domovine. Ne bi puno, obzirom na situaciju koja je, ne bi puno govorio, ali vrijedno je istaknuti da hrvatski branitelji žive u svoj narod, da su hrvatski branitelji najvećim dijelom sudjelovali u osnivanju ove Republike Hrvatske, jedine domovine Republike Hrvatske, da sve vrijednosti Domovinskog rata trebamo i dalje štovati, njegovati, trebamo prenositi na mlade. S tim ciljem i Udruga veterana 145. brigade provodi i projekat Banovina, junačko srce Hrvatske ili Banovina na dlanu, gdje vodimo djecu osnovnih škola po ratištima gdje je 145. brigada tijekom Domovinskog rata boravila, branila domovinu, kako bi i ta djeca u daljnjem svom životu pronosila istinu o Domovinskom ratu i štovala vrijednosti Domovinskog rata. Ova brigada je domicilna brigada u Dubravi i kao takva zapravo nosi braniteljski život u Dubravi, znači uz HVIDRA Dubrava, uz postrojbu, prvu postrojbu protuzračne obrane grada Zagreba. Tako da branitelji Dubrave dali su izuzetno veliki obol u obrani Republike Hrvatske i na tome im treba zahvaliti. Vrijedno je istaknuti, posebice u prigodi Dana državnosti, projekat koji je ova udruga provela i provodi sa vijećima gradske četvrti Gornja i Donja Dubrava, a to je projekat imenovanja ulica po poginulim hrvatskim braniteljima, pripadnicima 145. brigade, i do sada je imenovano 20 ulica i 11 je još u postupku, što ćemo vjerojatno za dan brigade i svečano otvoriti. I u postupku je imenovanje ulice 145. brigade, tako da bi uz trg 145. brigade ova brigada imala jedan trajni spomen dokle nas bude, a vjerojatno i posle nas. Evo, ja vam svima skupa još jedan put čestitam Dan državnosti Republike Hrvatske i Dan branitelja grada Zagreba. Hvala lijepo.
pozivam gospodina Milana Dreženovića da nam se obrati u ime Vijeća gradskih četvrti i Donje i Gornje Dubrave. Poštovane majke, poštovana djeco, poštovani roditelji poginulih branitelja, poštovani suborci 145. brigade i ostali brigada koji smo danas tu na okupu, poštovani sugrađani Donje i Gornje Dubrave. Sve vas ujedno pozdravljam u ime Vijeća gradske četvrti Donje i Gornje Dubrave. Povijest ne moramo pričati, povijest svaki dan gdje živimo, sve ono što se događalo 30. svibnja nije bilo jednostavno, nije bilo lagano donositi odluke u ono vrijeme kako je bilo sa raspadom Jugoslavije. I isto tako nije bilo ni lako 6.10. kad se formirala brigada koja na pola naoružena, a u pravilu 95% u civilu, krenula je na banijsko područje u obranu Republike Hrvatske. Vrlo teško vrijeme za nas u to vrijeme je bilo. Formirati brigadu, organizirati ljude, teren takav kakav je, nepoznati, gdje se već dosta ljudi izginulo na tom području. Znači, naša brigada na tom području svaki mjesec do dva je osvajala po dio terena i kasnije se formirala još treće bojne koja je dopunila 145. brigadu. Znači, mi smo do 6. mjeseca sljedeće godine odradili kompletan onaj posao koji je bio pred nama sa zauzimanjem komunikacija između Gline i Petrinje, tako da je brigada odradila svoj dio. Posebno ovo što je rekao i predsjednik udruge, mi njegujemo sva ova događanja povodom svih obilježavanja državnih i gradskih praznika, tako da je i ovaj dan nije kod nas izostao, iako je bilo 26. dan državnosti, mi smo i ovaj dan uvijek poštivali i obilježavali. Posebno mi je drago što se vratio natrag 30. svibanj, jer Donja Dubrava ima i mjesni odbor 30. svibanj, znači po formiranju nove države, znači i mjesni odbor je kod nas jedini, ja vjerujem, u Hrvatskoj koji nosi naziv 30. svibanj 1990. Kroz sve ove aktivnosti koje provodi brigada, kroz sve ove aktivnosti koje provodi Sabor, kroz sve aktivnosti koje provodi gradska skupština, mi smo na području Gornje i Donje Dubrave dali veliki doprinos u rješavanju infrastrukturnih objekata i rješavanja svih onih zadataka koji su nam građani dali u izbornim mandatima. Rana 145. brigade Hrvatske vojske, prve postrojbe protuzračne obrane grada Zagreba i HVIDRA Dubrava. Za polaganje vijenca običnim korakom, kreni! Zajednički vijenac polažu vijećnici gradskih četvrti Donje Dubrave i Gornje Dubrave na čelu s predsjednicima gospodinom Milanom Draženovićem i gospodinom Damirom Oniškom.
Obišnji korak okreni. Vijenac polaže mjesni odbor 30. svibanj 1990. Više korak okreni. Vijenac polaže stranka HDZ Dubrava. Voljeti ratnika. Zašto ga voliš, pitaju me. Što u njemu vidiš? Pusti ga, lud je. Ne, gospodo, nije lud. Za mene njegovo je ime hrabrost. Njegovo je ime ponos. Njegovo je ime vjera. U budućnost. U radost, u mir. Taj ratnik, izmučen, umoran, prepun tuge i boli, traži utjehu. Traži utjehu u krikovima smrti, u mračnim besanim noćima.
pružaj mu ruku i zagrljaj tišinu. Stavljam ruku na njegovo izmučeno i ranjeno srce. Dao je sebe za budućnost, beskompromisno, požrtvovno. Gledao je i okusio smrt, gubio prijatelje. Volim svaku njegovu ranu, onu na duši, onu na srcu. Volim svaku njegovu neisplakanu suzu, svaku šutnju. Volim svaki njegov mukom podaren osmijeh, meni, djeci, budućnosti. Volim njegov dubok pogled, prepun krvi, suza, nemira. Preživio je za mene, da ga danas čuvam i volim. I kad tih ratnika, Gospodo, više ne bude, živjet će. Živjet će u ljubavi onih koji su znali što imaju u sebe. I kad tih tvrdoglavih, ponosnih, izmorenih ratnika ne bude, na grob im ružu stavite. Ne onu umjetnu, već iz vrta djetinjstva. Prepunu trnja i mirisnih latica. Jer i njihov život bio je poput ruže. Ja ću ju ostaviti svom ratniku. Za ljubav, za djecu i za miran san. A sada zahvalimo na darovima koje dadoše ovi ljudi kojima je ovo znamen svoje živote za ovo što mi imamo, za našu domovinu, za sve ono što je za sav trud, za sav napor. Najljepše ćemo to izreći ako Bogu na svemu tome On zna zašto reknemo hvala. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Zahvaljujemo Ti, Gospodine Bože, za ovu našu braću i sestre, koji položiše svoje živote na oltar domovine za našu dobrobit i za svaku dobro. Zahvaljujemo Ti na svemu njihovom prijateljstvu što smo ga imali od njih. Zahvaljujemo na miru za koji su se oni borili. Zahvaljujemo na teškim mjenama života kroz koje su prošli. Molimo Te da nastavi živjeti u svojoj djeci, u njihovim srcima i smjelosti njihova života, u njihovim mislima i savjestima. Sve nas je život s njima vezivao. Učini Bože da sada nakon njihove smrti i zbog njihove smrti budemo dublje međusobno povezani. Daj da u miru i prijateljstvu zajednički upoznamo Tvoje obećanje, da ćeš i nama biti vjeran kad umremo. To Te molimo po Kristu, Gospodinu našem. Amen. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Zahvaljujem našem fra Stjepanu Bergovcu na molitvi i blagoslovu. Poštovani, ovime je završilo obilježavanje Dana državnosti Republike Hrvatske. No prije nego što se raziđemo, molim sve sudionike za zajedničku fotografiju ispred spomenika. Hvala vam svima na dolasku. Ni čučaj dole!